Tehnički dvije države još su u ratu, ipak ovaj susret pažljivo je osmišljen sa ciljem da stvori atmosferu mira. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un do demarkacione linije došao je sa sjevera. Južnokorejski predsjednik Moon Jae-in čekao ga je na betonskom graničniku koji označava početak juga. Historijsko rukovanje, a potom nešto u čemu od okončanja Korejskog rata nisu uspjeli ni Kimov otac ni djed. Sjevernokorejski lider stupio je na tlo Južne Koreje. Nakon toga je i Moon Jae-in nakratko stupio na teritoriju sjevera. Lideri su djelovali opušteno, bili su nasmijani. Nadaju se da je ovaj samit tek početak procesa koji nosi brojne izazove i teškoće. Nadam se da ćemo današnjim sastankom pisati novu historiju, historiju mira i prosperiteta. Osjećam da je ovo novi početak. Volio bih da razgovaramo pošteno i iskreno. Želim iskoristiti ovu priliku da kažem kako se nadam da ću s predsjednikom Moonom danas voditi dobar dijalog, iskren, otvoren i svrsishodan. Kada je vrhovni lider prešao liniju razgraničenja, u tom historijskom trenutku cijeli svijet je pred nas stavio velika očekivanja. Nadam se da će razgovor biti produktivan. Moramo mu pristupiti hrabro i s ciljem postizanja mira. Volio bih da ljudima koji nas gledaju podarimo nešto veliko. Imamo cijeli dan za razgovor da nadomjestimo 10 propuštenih godina.